Serijal emisije Putujmo, pričajmo, pjevajmo. Danas se nalazi u Livnu, jednom prelijepom bosansko-hercegovačkom gradiću, koji, vjerujte mi, ima sve. Ovo iza mene je Livanjska dolina. I sijaset puta pitam se da li mi to zaslužujemo. Da li ovakve ljepote poput Buškog jezera, Bliljinskog jezera, ovih prelijepih pašnjaka, ma ljudi svega, hrani, stoke, sve nam je Bog dao, ali očito mi to nikad nećemo i ne znamo koristiti. Bolje je bježati iz ove blagodeti u neke razvijene kvazi-evropske zemlje, gdje ćemo biti robovi, gdje naša mladost robuje. A danas u razgovoru s doktorima fali doktora, fali medicinskih sestara, fali svega. Znate samo s čega ne fali? Ne fali ljepote i ove predivne prirode. Umjesto na ovim pašnjacima da je na hiljade ovaca, krava, mi to uvozimo jer lobisti su jači od ljepote. Ali mislim da nikada neće pobijediti svu tu ljepotu koja Bosna i Hercegovina daje, jer je to nemoguće. Mnogi su pokušali, nisu uspjeli. Ja sam tu da pričam, da besjetim, da govorim. I govorit ću dok god nešto ne napravim.